Ja sam Ivana Ivačin Husajna, dolazim iz Velikog Ravna, pokraj Križevaca, imam 32 godine, majka 4 djece. Situacija je jako teška, podstanar sam. Problemi su krenuli još od osnovne škole. Mislim, zubara me je jako strah, ne izlazim nikuda, većinom sam sa djecom doma, a i ne smijem se jer jednostavno sramota me je, jako teško i sa hranom i sa tim zubima i nisam zadovoljna sama sobom i jednostavno čovjek se zapustio, ali ne mogu si pomoći. Ipak pomoći ima. Dentalni centar Štimac u svojem već dobro poznatom makeoveru Ivani će vratiti osmijeh na lice i pomoći joj da okrene novu stranicu života. Uvijek pronađemo nekakvo rješenje. Da li je ono potpuno idealno, u rijetkim slučajevima nije, ali u svakom slučaju ti ljudi dalje mogu funkcionirati. Čeka nas puno posla, ali ti ćeš biti uvijek ovako nasmiješana. Ja ti to obećajem. Bolit neće ništa. I ja se nevjerovatno veselim ovom rezultatu. Idemo! Hvala. Ivana je dosad izbjegavala odlazak zubaru ne samo iz straha, već i iz financijskih razloga. Smatra da joj se dentalna slika dodatno pogoršala s trudnoćama. To je jedan veliki gubitak zuba, jedna devastacija usne šupljine kroz duže vrijeme. Kod Ivane imamo i dosta kirurgije jer je tu puno zaostalih korijenova, duboko usađenih koji moramo i operativno riješiti. A kada je saznala da je baš ona odabrana među brojnim prijavljenim za humanitarni makeover, nije mogla vjerovati. Meni toliko srce udara da sam ja drugačija osoba, sasvim druga osoba kaj sam sad, da će mi toliko promijeniti život, da će mi toliko dignuti me i veselje i sve. Doktorica Štimac i njezin tim već su svjedočili brojnim transformacijama i uvijek ih oduševljavaju iskre u očima pacijenata i njihovo veselje. Zato u ovom dentalnom centru znaju da se njihov rad isplati. Ivana im je obećala da nakon svih potrebnih zahvata neće prestajati biti ponosna na svoj novi izgled. I nije lagala. Ne mogu vjerovati da me toliko promijenilo to od sreće, ne znam kaj bi rekla. Ove preobrazbe ne bi bilo da Ivanu na makeover nije prijavila prijateljica, a za dentalne radove zaslužni su kirurzi, protetičari, tehničari iz zubotehničarskog laboratorija Štimac. Ivana sada ponovno može neometano komunicirati i jesti. Nekak mi je to sve opustilo tako ko da plovim. Naravno, neke zube smo morali izvaditi, puno zubi smo izliječili. Sad sasvim drugačije, sasvim lijepi osjećaj. Rađeni su cirkonski mostovi, to su sve fiksni radovi, kao Ivanini. Nikad neće znati da je nešto ne njeno. Novi osmijeh, to mi je najvažnije, najbitnije, da se mogu nasmijati. Nasmiješena nova Ivana kaže kako će od sad voditi brigu o svojim zubima, a svima koji se boje posjeta stomatologu poručuje: mislite na svoje dentalno zdravlje. To još nisam osjetila nigdje. Takvu dobrotu i tako nešto što su napravili za mene. Nevjerovatno sam sretna kad vidim da se rodila jedna nova osoba. Ivana više nema razloga za skrivanje. Svoju staru fotografiju više ne želi gledati i svima želi pokazati svoj osmijeh. Vrijeme je za novi život.